Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Prošle godine poslodavci su isplatili oko 8,6 milijardi kuna neoporezivih naknada, no sada bi taj iznos se mogao i povećati, i to zahvaljujući novom pravilniku o porezu na dohodak koji je stupio na snagu početkom mjeseca. Umjesto dosadašnjih 13.000 kuna, poslodavci će radnicima moći neoporezivo isplatiti čak 18.500 kuna. Dio je to novog paketa vladinih mjera. Paket je to težak 580 milijuna kuna. Omogućuje povećanje granice za prigodne nagrade poput regresa za godišnji odmor i božićnice s 3 na 5.000 kuna godišnje. Maksimalni iznos povećane naknade za radne rezultate podiže se sa 5 na 7.500 kuna, dok će dar djetetu do 15 godina biti neoporezivo 1000 umjesto dosadašnjih 600 kuna. To je nešto što je kratkotrajno dobro i naravno da su ljudi zadovoljni s tim kad dobiju, ne znam, taj neoporezivi iznos za dobro poslovanje ili, ne znam, topli obrok. Međutim, to ne utječe na njihovu mirovinu i dugoročno to je nešto što njima neće povećati mirovinu. Jučer su službeno počeli 19. dani plesa u čast Mi Čorak Slavenskoj. Tim povodom na trgu Stjepana Miletića održano je svečano otkrivanje spomenika koje prikazuje upravo prvu hrvatsku prima balerinu. Autor spomenika je akademski kipar Tomislav Kršnjavi, koji je istaknuo kako je Mi odlučio prikazati u pozi iz Labuđeg jezera. Čast za svojim sugrađanima pokaže prve spomenik dobile su simbolično brodske balerine iz brodskih leptirića. Ja sam se odlučio, ovo što sam i malo čas bio rekao, baš za ovo Labuđe jezero i za tu taj njezin vrh, i ona sama je do toga jako držala. Vidio sam da se baš ta fotografija ove kompozicije često nalazila na njenim plakatima i na turnejama i po Americi, tako da vjerujem da je bila nekako pri srcu. A prvi program Dana plesa bila je gala večer hrvatskih nacionalnih baletnih ansambala. Po peti puta u Slavonskom Brodu okupili su se predstavnici četiriju nacionalnih kazališta Splitskog, Osječkog, Zagrebačkog i Riječkog, i to nakon dvogodišnje stanke zbog epidemije. Na repertuaru baletni klasici, dijelovi iz Orašara, Žara ptica ili Kopijele, a ili izvedbe koje su Brođani mogli vidjeti po prvi puta, sve u čast Mi Čorak Slavenskoj. Mislim da kulturno sjećanje na nju je bitna stvar za hrvatsku baletnu povijest, ali isto tako i za svjetsku baletnu povijest. Postoje dovoljno tekstualnih i filmskih zapisa koji dokumentiraju njezinu bogatu karijeru, njezinu umjetničku osobnost, čak i njezin privatan život. Ali ono što je izuzetno važno danas ovdje je upravo ova živuća manifestacija, ovi dani plesa ovdje, jer oni okupljaju nas, okupljaju posebno, naravno, današnja gala večer koja okuplja baletne ansamble Hrvatske, stvara nam mjesto susreda na kojem možemo problematizirati o baletu danas. Pred košarkašima Marson je, nova je sezona u drugoj ligi Istok koja im kreće 22. listopada, i to domaćom utakmicom protiv Košarkaške akademije Osijek. U odnosu na prošlu sezonu momčad je jača, tako da ju očekuje borba za sami vrh. Najveći konkurenti u borbi za naslov bit će im aktualni prvak lige Đakovo kao i Belišće. Uz prvenstvo Brođani su prošli vikend nastupili na završnici Kupa Slavonije i Baranje, te su u finalu, nakon što su prethodno bili bolji od Borova sa 86-79, nakon produžetaka u Đakovu spadali isto imenu momčad. S ovim naslovom osvajača Kupa na regiji Istok, košarkaši Marson je u drugom krugu Kupa Hrvatske, igraće protiv pobjednika utakmice Petar Zrinski iz Vrbovca i Međimurje iz Čakovca. Kao što sam već rekao, ozbiljna ekipa se složila, ja mislim za puno više kad se gleda na papiru nego za ovo što je sad. Naravno, nećemo nikog podcijeniti, daćemo sve od sebe, pokušati naravno dobiti sve utakmice, to nam je cilj. Ja vjerujem da mi to možemo s ovim igračima kakvi smo sad i sa Igorom Kovačevićem na čelu, znači to će biti prava ekipa i mislim da ćemo unijeti strah i trepet kad neko čuje da mora igrati protiv Marsonije, nećemo biti sve jedno.
Do kraja dana pretežno sunčano vrijeme, ponegdje uz umjerenu na oblak, vjetar će biti većinom slab, najviša dnevna temperatura, većinom između 20 i 25 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!